U studiju pozdravljam saborsku zastupnicu stranke Centar, Daliju Orešković. Dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama i gledateljima. Evo, vaša stranka organizira danas drugu konferenciju koja se zove Opasne ideje, pa se pojašnjava to su ideje koje nitko u Hrvatskoj ne želi provesti. Kakve su to opasne ideje? Najopasnija ideja za ovu i ovakvu vlast je to da se probudi građanska svijest, da što veći postotak onih koji do sada možda i nisu participirali u političkom životu shvati da politika determinira njihov život i da je ta politika u proteklih 30 godina bila poprilično štetna. A ona glavna ideja i nit vodilja koja bi trebala biti dominantna tema u kampanjama kroz sve izborne procese koje nas čekaju sljedeće godine, trebala bi biti novi ustroj države. Naime, vidi se sada ne samo po ponašanju Andreja Plenkovića i HDZ-a, već po tome kako nam funkcionira pravosuđe, kako nam funkcioniraju institucije, koliko su oslabljene zbog političkih pritisaka, da onaj ustav u sadržaju kakav je zapisan i kakav je zamišljen ne funkcionira u praksi. Pa se postavlja pitanje imaju li naši građani državu i kakva je njezina kakvoća. Dakle, novi ustroj države trebala bi biti glavna ideja kako nakon HDZ-a ne bismo ponovno imali HDZ na vlasti, ma kako god se on zvao. Taj novi ustroj podrazumijeva što prema vama? Ili je to još nekakav brainstorming pa ćete vidjeti? Znam da je bilo da želite smanjiti broj županija. Da. Teritorijalni ustroj je na neki način izvor svih ostalih reformi. On bi trebao po meni biti povezan i sa novim krojem izbornih jedinica. Međutim, potrebno je napraviti jedan predkorak. Potrebno je u nekim stvarima redefinirati naš ustav. Naime, ovih dana smo čuli kako se predsjednik države i predsjednik vlade međusobno optužuju i to vrlo otvoreno, vrlo izravno da krše ustav. Nakon toga se u javnom i političkom prostoru praktički nije dogodilo ništa. Dakle, dugo je ta situacija u kojoj Hrvatska nema sukreiranu vanjsku politiku, u kojoj ima sukob i trzavice u onim područjima u kojima ustav diktira, nalaže, traži suradnju između predsjednika države i vlade. Vidimo da toga nema. Međutim, svi na neki način od toga bježimo i svi smo to pretvorili u nešto što je ne tema. Ne može više biti ne tema. Jer ako građani ne mogu natjerati najvišu državnu vlast da se pridržava svojih obaveza, onda je vrlo licemjerno od te iste vlasti tražiti od građana da građani poštuju one obaveze koje se na njih odnose. Ja bih rekao da je ne tema. Mi pratimo izjave i predsjednika Republike i predsjednika vlade, ali je činjenica da oni ne žele surađivati, odnosno u ovom posljednjem primjeru, premijer je taj koji odbija ikakav dijalog s predsjednikom Republike. Čak spominje sanitarni koridor koji se stvorio oko Milanovića kad strani državnici dolaze. Što tu građani koje spominjete ili bilo tko drugi može učiniti da ih natjera da se sjednu i dogovore oko tih veleposlanika, oko šefa vojne sigurnosno obavještajne agencije i slično? Pa kako je uopće moguće da mi imamo model funkcioniranja državnog ustroja u kojem su institucije do te mjere slabe da mogu dopustiti jednom bahatom premijeru da se ponaša na ovakav način. Institucionalna nemoć, a ovdje je očito da ona postoji. Zašto svi to komentiramo, a ništa se ne događa? Zato što očito ne postoji dobro osmišljen model prisile i model sankcija i model pozivanja na odgovornost, ali ne na način da oporba pokreće interpelacije od kojih neće biti ništa. Očito ustavotvorci nisu zamislili ovakva dva čelna čovjeka koji ne žele ni razgovarati. No dobro, sada kada vidimo da negdje postoje manjkavosti, ako želimo imati državu, državu koja služi njezinim građanima, a ne partijskim elitama, onda nešto moramo mijenjati. I doista smatram da je došlo vrijeme da se pokrene jedan širi društveni dijalog. Dakle, ustav se ne može promijeniti bez dvotrećinske većine, ali ovdje se ne radi samo o tome hoće li ona u nekom trenutku postojati ili ne. Njoj mora prethoditi jedan širi društveni dijalog o tome u kakvoj državi želimo živjeti.
I to je ona početna ideja, vratit ću se. To je, čini mi se, malo na dugom štapu kao i teritorijalni preustroj. Ali ne može biti više na dugom štapu. Ali ono što nas sasvim sigurno očekuje u idući godinu dana, pa ja bih rekao i pola godine, ako će se poštivati odluka Ustavnog suda, to je novi zakon o izbornim jedinicama. Što tu očekujete? Za sada iz HDZ-a dolaze najave da bi se išlo u neke sitne preinake. Da. A to što sada radi HDZ je nešto što ću nazvati uzaludnim krećenjem. Dakle, ponovno izborne jedinice kroji Vladimir Šeks, koji ih je neustavno stvorio i skrojio prvi puta. Sada je u svoj tim pozvao i svog posinka, Karla Resslera. Zatim tu je i gospodin Anušić, koji dolazi upravo iz ovih slavonskih županija iz kojih i dolazi ta neravnoteža glasa na način da tamo manji broj stanovnika ima proporcionalno veći broj zastupnika koje bira. Dakle, to je čovjek koji se de facto izravno opire samom cilju promjene izbornog zakona, a sve to skupa se radi po uputi i na neki način uz superviziju, onu ustavnu, gospodina Miroslava Šiparovića, koji je kum tog istog Vladimira Šeksa. Dakle, jedna Monty Pythonovska situacija od koje neće biti ništa značajno. HDZ će samo malo ponderirati da zadovolji formu, ali ponavljam, ukoliko nismo u stanju kao država, kao društvo artikulirati da nam je potrebna de facto potpuno nova Hrvatska, i ako to neće biti glavna tema svih kampanja ovako zgusnutih u godinu dana i europskih i parlamentarnih i predsjedničkih, onda po meni ne trebamo niti izlaziti na izbore, jer će sve ostati isto tko god bio na vlasti. Dakle, to je glavna tema kakva bi Hrvatska trebala biti u sljedećih 10, 20 i 30 godina, jer ovo što smo imali do sada je zapravo bio jedan jednopartijski model u kojem je HDZ tu državu stvorio da zapravo na njoj parazitira. A ova dva mandata incidentalna ću reći SDP-a, kada se činilo da se vlast smijenila, pa to mi se čini kao kada u Formuli 1 na brzinu bolid uđe u boks, samo da se promijene gume i isti model se nastavlja dalje. Dakle, nije bilo nekih korjenitih promjena. Kako komentirate uhićenje vukovarsko-srijemskog župana Dekanića i sve ovo što mu se stavlja na teret, a i odluku HDZ-a i Plenkovića da samo zamrznu njegovo članstvo u stranci i da ne traže da napusti dužnost župana? Pa da, premijer je to onako u svom stilu odmahnuo rukom i smatra da se to ne tiče toliko niti njega, niti HDZ-a, niti ga kompromitira. Pa to nas ne bi trebalo čuditi s obzirom na broj ministara koji su smijenjeni zbog teških, teških korupcijskih afera. Sjetimo se samo s kojim žarom je premijer branio Gabrijelu Žalac, pa sad kad se te dvije stvari stave u srazmjer, nekako se ipak ovo sa gospodinom Dekanićem čini manje tegobno. Ali samo na prvi pogled. A ono što je po meni zajednički nazivnik kompletnog djelovanja HDZ-a na svim razinama vlasti, dakle od premijera, ja uvijek tvrdim da je on šef i nalogodavac svih tih korupcijskih afera, jer to su sve njegovi ljudi koje on rukom odabrao i postavio na određene pozicije. Dakle, s te razine pa naniže, pa čak do te lokalne razine vlasti u kojoj se utječe i na lokalne djelatnike Ministarstva unutarnjih poslova, pa čak i na svjedoke, pokazuje da Republika Hrvatska funkcionira po jednom modelu kojeg ću ja nazvati koruptokracija. Koruptokracija. To znači da su politički pritisci, političke ucjene, političke prosudbe i političko djelovanje kvarno i koruptivno postale nešto što je sastavni dio svih radnih procesa, i to od strane tijela javne vlasti, javnog servisa. Dakle, ne može Ministarstvo unutarnjih poslova djelovati na koruptivan način. Ne možemo imati liječnike, to se ne odnosi sada na ove koji prosvjeduju, ali zašto oni prosvjeduju? Zato što nije ista razina zdravstvene zaštite dostupna svima. Oni koji imaju nekoga nazvati, na kraju krajeva, to je bila i poruka samog ministra. Sjetite se kad smo imali situaciju sa
gospođom Čaveda. Što je on rekao? Da je njega nazvala, problem bi bio riješen. Kad spominjete MUP i ministre, evo, nezavisni vijećnik u Skupštini Vukovarsko-srijemske županije Nikola Kajkić optužuje ministra Božinovića da je naložio unutarnjoj kontroli da prikrije dokaze protiv Dekanića. Nije iznio nijedan konkretan dokaz, ali postavlja sumnju s obzirom da ta unutarnja kontrola u godinu dana nije našla ništa sporno. Pa sasvim sigurno su takvoj njegovoj izjavi doprinijele i reakcije gospodina Miline kao ravnatelja policijske uprave. Nešto tu je očito bilo zataškano i očito ta unutarnja kontrola, kakva god bila, nije utvrdila nešto što se dogodilo. Sigurno je da je tu bilo određenih političkih intervencija, a nadam se da će vrijeme ipak pokazati jesu li one dolazile i od razine samog ministra Božinovića, koji, ako uzmemo u obzir da je ona na neki način desna ruka ili jedna od najbližih osoba samog Andreja Plenkovića, teško da o tome nije obavijestio svog stranačkog šefa. Čini li vam se da zapravo Plenković nije zabrinut ni jednom aferom, da se osjeća nedodirljiv, da mu vjetar u leđa daje dobar rejting HDZ-a? Jer evo, kako komentirate jučer da ovaj prijedlog Anke Mrak-Taritaš za roditelje, njegovatelje i naknadu da im se produži 6 mjeseci nakon smrti djeteta je HDZ odbio uz najavu da će dati svoj prijedlog do ljeta. Dakle, čini se odbio je samo zato što je to oporbeni prijedlog, iako su svjesni negativnih kritika u javnosti. Da, to je jednoumlje bez srama. To je dno ispod svakog dna, a onda ispod toga imamo HDZ i Andreja Plenkovića. Za mene je to čisto iživljavanje vlasti koja bi zapravo trebala brinuti o građanima i o njihovim potrebama. I to je samo još jedan u nizu dokaza da HDZ državu poistovjećuje sa svojom pozicijom moći, i to je za mene odlika doslovno psihopata na vlasti. A pod Andrejem Plenkovićem, evo, u proteklih 6-7 godina, Republika Hrvatska se iz jedne mlade demokracije, reći ću, koje se demokratski procesi nisu razvili do kraja kako treba, počela lagano kliziti i pretvarati u diktaturu vlasti. To je vrlo, vrlo opasno stanje, ali ponavljam, neće biti dovoljno samo smijeniti taj i takav HDZ ukoliko ne otklonimo sve one i ustavne i brojne zakonske situacije koje stvaraju plodno tlo da se bilo koja vlast u nekom trenutku na taj način nosili. Dakle, mehanizam uzajamne kontrole i kočnica, ravnoteže moći je presudan da bi država mogla dobro funkcionirati. Na samom smo kraju, ali moram vas još zamoliti da prokomentirate evo današnju vijest u Jutarnjem listu. Propala obnova Banskih dvora iz zgrade Sabora. Vlada nije uspjela povući bespovratni novac iz Fonda solidarnosti koji će morati vratiti u blagajnu, dakle, Europske unije. Ono što je zanimljivo, nažalost, u srijedu će biti 3. obljetnica tog zagrebačkog potresa. Ako vlada nije uspjela obnoviti niti svoju kuću, Banske dvore, što onda možemo očekivati od obnove Hrvatske? Pa ja bi tu naslovnicu koristila u predizbornoj kampanji zato što se HDZ i Andrej Plenković svih ovih godina silno hvali svojim uspjesima. Tih uspjeha zapravo nema. Ovo je jedan ogledni primjer kratkoročnosti, nedostatka vizije, nedostatka sposobnosti i nemogućnosti rješavanja stvarnih problema. Dakle, od prvog dana u Saboru naš saborski klub je bio protiv zakona. Glasali smo svaki puta protiv, zato što smo bili svjesni da se po tim propisima obnova neće dogoditi. A što se tiče samog Sabora i zgrade vlade, mi smo čak tu predlagali malo drugačija rješenja. Mislim da je ovo bila dobra prilika da se napravi jedna nova administrativno-upravna zgrada, moderna, sa svim
logističkim uvjetima za obavljanje i zakonodavnih i drugih upravnih zadaća, a da se Markov trg otvori građanima, da ovo budu povijesne, odnosno prekrasne zgrade koje će se koristiti za neke posebne svečane prilike. Ali za te druge svečane prilike ih je trebalo obnoviti. Ali evo, 3 godine od potresa poklonjen novac iz Europske unije vlada će morati vratiti da bi onda koristila drugi europski novac dalje za obnovu. Nazvaćemo to nesposobna vlada Andreja Plenkovića. Evo, to ste vi rekli. Hvala vam najljepša, gospođo Orešković, na gostovanju. Hvala vam na pozivu.